gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam govoriti o nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima redovito konzumiranje čaja od lavande. Govorit ćemo što je lavanda, koje je podrijetlo lavande. Reći ću vam koji su kemijski sastavi koji su izvanredni bitni za naše zdravlje. Govorit ću čak o 20 dokazanih zdravstvenih blagodati pijenja čaja od lavande, dati ću vam 2 recepta, preporučene dnevne doze i čak ću vam dati i nuspojave kod onih osoba koji ne bi smjeli konzumirati čaj od lavande. Lavanda je jedna od najpoznatijih i najomiljenijih ljekovitih biljaka na svijetu. Njezin miris prepoznatljiv je i smirujući, a njezine ljubičaste cvjetne glavice stoljećima su simbol čistoće, smirenja i duhovne svježine. Raste u toplim i sunčanim krajevima Sredozemlja, gdje se njezina eterična ulja obogaćuju zrak aromom koja potiče spokoj i bistri um. Iako se najčešće povezuje sa eteričnim uljima i aromaterapijom, lavanda ima važnu ulogu u fitoterapiji, posebice u obliku čaja. I čaj od lavande tradicionalno se koristi za mnoge zdravstvene blagodati. I zato ćemo danas istražiti sve ono što je nama danas najbitnije od svega reći. I kada govorimo o nekakvom podrijetlu lavande, ova biljka će biti podrijetlom sa Sredozemlja. Dakle, zemlje kao što recimo Hrvatska, Francuska, Italija i zemlje u okolici Mediterana su prve zapravo uzgojile samu lavandu i ja vam reći da je to nekako podrijetlo same lavande. Možemo reći, ona se u području Sredozemlja uzgaja od davnina, zbog svoje ljekovitosti i mirisa. A naziv lavanda dolazi od latinske riječi lavare, što znači prati ili čistiti, što savršeno opisuje njezinu povijesnu ulogu u pročišćenju tijela i duha. U antičkom Rimu lavanda se koristila za kupke i parfeme, ali kao dezinfekcija rana. Rimljani su vjerovali da lavanda donosi mir kući i čuva od zlih duhova, a u srednjem vijeku cijenjena je u samostanskim vrtovima, gdje su je redovnici uzgajali kao biljku za smirenje, čišćenje zraka i ublažavanje bolova. Recimo u Hrvatskoj je ova biljka ukorijenjena u tradiciji Dalmacije, posebno na otoku Hvaru, koji je postao sinonim ove plemenite biljke. Njena polja koja cvatu početkom ljeta predstavljaju spod prirodne ljepote, miris podsjetnik na sklad čovjeka i same prirode. I mi ovdje u Hrvatskoj itekako dobro znamo za lavandu, specijalno ovim našim obalnim krajima Hrvatske. Mislim, ja, iako ne živim u obalnim krajima Hrvatske, imam jedan mali vrt gdje uzgajamo lavandu koja je fenomenalna biljka. Ajmo govoriti nešto više o kemijskom sastavu lavande i kako ona zapravo potiče naše zdravlje. Kada govorimo o kemijskom sastavu same lavande, moramo voditi računa da ona ima preko 150 biološki aktivnih spojeva, među kojima su najaktivniji linanol i linanil acetat. Ove dvije komponente čine osnovu eteričnog ulja lavande. Linanol djeluje blago sedativno, antibakterijski i antispazmotično, dok linalacetat ima snažan opuštajući i antistresni učinak na središnji živčani sustav. Dalje, lavanda ima tanine, to su prirodni spojevi koji djeluju protuupalno, antibakterijski i antidistrogeno, a u slučaju lavande pomažu u probavnim tegobama i upalama sluznice. Te lavanda ima flavonoide, to su snažni antioksidansi koji štite stanice od oksidativnog stresa, usporavaju starenje i pridonose smirenju. Te sadrže kumarine koji potiču cirkulaciju, potiču detoksikaciju jetre, te imaju lagano antikoagulantno djelovanje što doprinosi zdravlju srca i krvnih žila. I generalno razmišljajući, ova biljka ima preko 150 spojeva i ovo sad što ću vam pričati spada među znanstveno dokazane zdravstvene blagodati lavande koje veliki broj osoba itekako osjeća, a zapravo ja bih bio potpuno siguran da veliki broj vas ne zna što sama lavanda radi. Koji su zdravstvene blagodati redovito konzumiranje čaja od lavande? Moja prva preporuka će biti da potiče opuštanje i smirenje. Aroma lavande djeluje izravno na limbički sustav mozga, centar koji upravlja emocijama i reakcijama na stres. Aktivne tvari poput linalola i linalil acetata smanjuju lučenje kortizola,
glavnog hormona stresa, te pomaže tijelu da se vrati u stanje ravnoteže. Redovito ispijanje toploga čaja nakon napornog dana smiruje živce, opušta mišiće i pomaže u uspostavi psihofizičkog mira. Te pijući ovaj čaj ublažavate anksioznost i napetost, jer je lavanda prirodni antiksiolitik. Znanstvene studije pokazuju da njezini spojevi blago djeluju na GABA receptore u mozgu, na sličan način kao farmaceutski sedativi, ali bez nuspojava, poput ovisnosti i pospanosti tijekom dana. Zato je velika preporuka svima vama koji imate kroničan stres, kroničnu depresiju, kroničnu anksioznost, da uzimate redovito lavandu, moglo bi vam pomoći. A prije nego što nastavimo, moji dragi gledatelji, htio vam reći jednu veliku vijest o nedavno mojoj ordinaciji. Imamo mogućnosti prevesti bilo koju medicinsku dokumentaciju sa bilo kojeg jezika svijeta. I ukoliko trebate moju pomoć u liječenju vaših bolesti, kontaktirajte Mario Lab centar iz Zagreba u Hrvatskoj na brojeve telefona +385 98 91 79 200. Pišite nam na Viber, Whatsapp ili e-mail. Najjednostavnije će biti da uslikate mobitelom vaše nalaze, pošaljite nama porukom ili e-mailom i ja ću osobno prevesti vaše nalaze, vidjet ćemo koji su vaši problemi i mi ćemo se ubrzo vama javiti sa našim mišljenjem i ponudom za liječenje ili konzultacije bez dolaska u moju ordinaciju. Ja vam ovo radim 26 godina i danas savjetujem cijeli svijet sa mojim programima prirodnih liječenja, zdravih životnih navika i ciljnih prirodnih lijekova. I ukoliko želite liječiti bilo koju vašu poteškoću, kontaktirajte moju ordinaciju, ja ću napraviti poseban program prirodnog liječenja sa detaljnim uputama o zdravim životnim navikama i čak ćemo poslati najbolje prirodne lijekove na vašu adresu, naravno u onim zemljama gdje se to naravno može napraviti, i uz moje savjete sa bilo kojeg jezika iz bilo kojeg kraja svijeta. Slobodno me kontaktirajte, tu sam da vam pomognem. Ajdemo dalje pričati o samoj lavandi i njezinim zdravstvenim blagodatima. Pijući čaj od lavande poboljšavate kvalitetu sna. Jedna od najpoznatijih primjena lavande odnosi se na poremećaj spavanja. Konzumacija čaja pola sata prije spavanja potiče prirodno opuštanje živčanog sustava, smanjuje noćno buđenje i produljuje faze dubokog sna. Istraživanja su pokazala da lavanda može poboljšati san i kod osoba koje pate od nesanice i stresa i hormonalnih poteškoća. Četvrta će preporuka biti da lavanda ublažava glavobolje i migrene, zahvaljujući vazodilatacijskim i protuupalnim svojstvima. Lavanda pomaže u ublažavanju glavobolja uzrokovanih napetošću i stresom. Djeluje tako da širi krvne žile, smanjuje tlak u glavi i ublažava grčeve mišića, vrata i ramena. I kod migrena se preporučuje čaj od lavande uz udisanje pare ili primjenu obloga natopljenih lavandinom vodicom. Još jedna jako bitna informacija o lavandi što veliki broj vas ne zna, a ova biljka i ovaj čaj kada konzumirate jako lako bi vam mogao pomoći ukoliko imate probavnih poteškoća. Napuhanost, nadutost škaravica, gastritis i slične vrste probavnih poteškoća puno jednostavnije prolaze na potpuno prirodan i siguran način konzumirajući redovito čaj od lavande. Kada pijete čaj od lavande, on itekako dobro djeluje na smanjivanje upala i bolova. Aktivni sastojci lavande, poput linalona, geraniola i flavonoida, imaju snažno protuupalno djelovanje. I ova biljka je izvanredna kod osoba koje imaju problema sa reumatskim bolovima, imate recimo artritis. Dakle, čaj od lavande ćete piti ako imate artritske promjene u koljenima, u kukovima, imate bolesna leđa, imate recimo reumatoidni artritis. Ova biljka ima snažno protuupalno djeluje, smanjuje bol, oteklene ukočenost na potpuno prirodan i siguran način. Kada pijete čaj od lavande, možemo reći da potičete detoksikaciju organizma. Jer lavanda djeluje blago diuretično i potiče izlučavanje toksina i viška tekućina putem mokraće, čime rasterećuje bubrege i jetru. I u kombinaciji sa pravilnom prehranom i dovoljnim unosom vode pomažete tijelu da se prirodno čisti i održava zdravu ravnotežu elektrolita. Te ova biljka pomaže kod infekcija dišnih puteva, zahvaljujući antiseptičkom i antimikrobnom djelovanju. Čaj od lavande olakšava simptome prehlade, gripe, bronhitisa i sinusa,
te udisanje pare sa lavandom može pomoći u otvaranju dišnih puteva i upale sluznice. Ko bi rekao, moji dragi gledatelji. Međutim, ovo je tek broj 9 od 20 zdravstvene blagodati. Broj 10 informacije će biti da pijete čaj od lavande potičete jačanje svoga imuniteta. Jer čaj od lavande potiče funkciju T limfocita, odnosno onih stanica koje pojačavaju naš imunitet. I 11. blagodat pijeći čaj od lavande, moji dragi gledatelji, bit će zdravlje vaše kože. Ko bi rekao, čaj od lavande je izvanredan način smanjivanja rizika od bora, vidljivih znakova starenja, redovito umjereno pijući, izvanredna situacija. Kada govorimo o čaju od lavande, on je izvanredan za uravnoteživanje hormona i lavanda djeluje blago estrogenski i podržava hormonalnu ravnotežu kod žena. Može pomoći u ublažavanju simptoma PMS-a, neredovnih ciklusa i menopauze. A ovaj učinak dolazi iz sposobnosti lavande da smanjuje kortizol, što pozitivno utječe na ravnotežu spolnih hormona. Te pomaže kod menstruacijskih tegoba, opuštajući učinak lavande na glatku muskulaturu maternice, smanjuje grčeve i osjećaj napetosti. Uz to lavanda djeluje antidepresivno i pomaže u oblažavanju promjena raspoloženja koje prate menstruacijski ciklus. Čujte još neku jako bitnu informaciju. Jedna od najgorih problema modernog čovjeka su naravno bolesti srca i krvnih žila. Redovito tijekom godine, uzimajući samu lavandu i čaj od lavande, blagotvorno djelujete na sprečavanje krvnih ugrušaka i prirodnu kontrolu visokog krvnog tlaka. Kao i uvijek, mislim, kada govorimo o ovim prirodnim lijekovima, kada ja sad govorim recimo o čaju od lavande, to nije nešto što ćete popiti 1 ili 2 puta, pa će sve ove bolesti samo tako nestati. Ovo je samo jedan dio koji će vama pomoći u zdrav način života i zdrave životne navike na dugi vremenski period. I umjesto da koristite sve one silne kemijske lijekove, duži vremenski period, zašto nekad ne bi pokušali dati si truda tijekom 1 godine koristiti ovako divne, krasne prirodne lijekove. Dakle, čaj od lavande je savršen za zdravlje srca i krvnih žila. Isto tako, pijući čaj od lavande, osvježavate dah i čistite usnu šupljinu. Zahvaljujući antiseptičkim svojstvima, čaj od lavande je antibakterijski i pomaže u održavanju zdrave mikroflore u ustima i može se koristiti kao prirodna vodica za ispiranje usne šupljine. I lavanda potiče mentalnu jasnoću i koncentraciju. I ne samo da smiruje već čini bistrim, potiče prokrvljenost mozga, smanjuje mentalni umor i poboljšava koncentraciju. I da ovo još sve naravno ne bude samo ovih 19-20 zdravstvene blagodati, zadnje što ću vam reći, ima sposobnost poticanja bolje kontrole šećera u krvi, što znači bolja sprječavanje rezistencije na inzulin samoga dijabetesa. Ovo sve vam može napraviti pravi čaj od lavande, samo mora biti visoko kvalitetni organski čaj od lavande ili recimo slični dodaci prehrani koji mora biti vrhunski, a onda vam mogu pomoći. Ja vam moja 2 recepta za čaj od lavande koje možete koristiti. Prije svega, klasični čaj od lavande. Sastojci: 1 do 2 čajne žličice suhih cvjetova lavande i 250 ml kipuće vode. Cvjetove lavande prelijte kipućom vodom. Poklopite i ostavite 10 minuta. Procijedite i pijte toplo, a po želji dodajte malo meda. Evo još jedan receptura. Sastojci: 1 čajna žličica lavande, 1 čajna žličica kamilice i pola čajne žličice matičnjaka. Prelijte smjes u kipućom vodom, ostavite 10 minuta, procijedite, pijte ga navečer prije spavanja. Ova kombinacija, ove zadnje 3 biljke, vam je izvanredna za sve vas koji želite recimo imati duboki san, smanjivanje stresa, depresije i anksioznosti. Jednostavan čaj od lavande. U ovom dijelu emisije vam želim reći koju lavandu trebate uzimati. Ovo je jedno često pitanje mnogih osoba i koliko je kada se uzima čaj od lavande. I kada govorimo o onom lavandi koji želite konzumirati, ono trebate praviti od osušenih listova lavandule angustifolije. Poznata je po svojim umirujućim, blago sedativnim i spazmolitičkim svojstvima. U umjerenim količinama potpuno je sigurna za svakodnevnu upotrebu, a brojne studije potvrdile su da lavanda djeluje opuštajuće na živčani sustav, ima mnoge druge zdravstvene blagodati. Preporučena dnevna doza je 1 do 2 šalice dnevno, najčešće ujutro i najčešće navečer,
a za pripremu čaja se najbolje koristi upravo ova lavanda augustifolia ili prava lavanda, jer ima najuravnoteženiji sastav eteričnih ulja i najblaži okus. Drugi kultivari poput lavandula ex intermedia ili lavandin sadrže višu razinu kamfora, što im daje jači miris, potencijalno veći učinak na cirkulaciju, ali je preintenzivna za čaj. Stoga za upotrebu se preporučuje lavanda augustifolia, dok se ostale vrste češće koriste u kozmetici i aromaterapiji, što je jako bitno za reći. Se shvatite, moji dragi gledatelji, lavanda augustifolia je najčišća forma lavande koja vama treba ukoliko želite piti kao sami čaj. Za većinu osoba pije se 1 do 2 šalice dnevno, 10 do 15 dana sa 10 do 15 dana pauze. I to tako možete prakticirati cijele godine. Tko ne smije piti čaj od lavande? Prije svega, u velikim količinama može izazvati blagu pospanost, pad krvnog tlaka i usporavanje pulsa kod osjetljivih osoba. Ne preporučuje se istodobno konzumiranje sa jakim sedativima, lijekovima za spavanje, antidepresivima i antihipertenzivima i lijekovima koji djeluju na živčani sustav, jer može pojačati njihovo djelovanje, a osobe sa niskim tlakom trebaju ga koristiti umjereno, dok trudnice i dojilje trebale bi izbjegavati pretjeranu upotrebu zbog mogućeg utjecaja eteričnih spojeva na maternicu i dojenje. I još samo par informacija za kraj, moji dragi gledatelji. Kao što sam puno puta rekao, ja vam desetljećima izučavam biljke i utjecaj biljaka na zdravlje. Toplo ću vam preporučiti. Ja sam autor 3 knjige, a 2 knjige koje će vas posebno interesirati bit će Čudesni prirodni lijekovi prvi dio i Čudesni prirodni lijekovi drugi dio. Vidite ove 2 knjige ovdje. Imate nekakvih skoro 500 stranica o učenju o biljkama, kako biljke savršeno djeluju na vaše zdravlje. Svi koji želite naučiti kako putem biljaka možete poboljšati svoje zdravlje, ove 2 knjige, ova prva knjiga Čudesni prirodni lijekovi prvi dio, to je knjiga ovdje, je prevedena na hrvatski i na engleski, dakle na ova 2 jezika možete kupiti, a ova knjiga Čudesni prirodni lijekovi drugi dio je prevedena samo na hrvatski jezik, ne na druge jezike. Zato svi koji ste zainteresirani ove 2 knjige o prirodnim lijekovima možete odmah kupiti dolje ispod. Imate i od lavandi, imate o stotinama drugih biljaka koji su dio moga repertoara prirodnih lijekova, jel tako? Naravno da ih možete kupiti dolje ispod video zapisa i za kraj ću vas, moji dragi gledatelji, ostaviti sa čitanjima iz Biblije i danas ćemo čitati nešto jako interesantno. Čitat ćemo Evanđelje po Marku 7.14. U Bibliji piše čisto ili nečisto. Tada ponovno dozove narod sebi i reče mu: poslušajte me svi i razumijte. Nema ništa izvan čovjeka što bi ga moglo onečistiti kad uđe u njega, nego ono što izlazi iz čovjeka, to onečišćuje čovjeka. Tko ima uši neka čuje. Kad on odmah od naroda uđe u kuću, upitaju ga njegovi učenici za smisao usporedbe. On im reče: tako, zar i vi ne razumijete? Ne shvaćate li da ništa ne može onečistiti čovjeka što izvana ulazi u njega? Jer mu ne ulazi u srce, nego u trbuh i odlazi na određeno mjesto. Tako proglasi čistim sva jela. Također je govorio: ono što izlazi iz čovjeka, to onečisti čovjeka, jer iz nutrine, iz ljudskog srca izlaze zle misli, razne vrste bluda, krađe, umorstva, preljuba, lakomstva, opačine, lukavstvo, razuzanost, zavist, psovka, oholost i bezumlje. Sva ta zla izlaze iznutra i onečiste čovjeka. Ove riječi Isusa podsjećaju nas da istinska čistoća ne dolazi samo iz onoga što jedemo ili pijemo, nego iz onoga što nosimo u srcu. A čaj od lavande može pročistiti tijelo, smiriti i pomoći nam da se povežemo sa unutarnjim mirom, ali duhovno zdravlje počinje iznutra, kroz misli, riječi i djela koje održavaju ljubav, zahvalnost i osjećanje. Lavanda je simbol unutarnje čistoće i mira, a njezin miris podsjeća nas da duhovno pročišćenje postižemo svakodnevnim životom u skladu sa istinom, dobrotom i vjerom. Kada pijemo čaj od lavande, činimo mali ritual povratka ravnoteži, ono što je prirodno, jednostavno i iskreno. I to je super jednostavno, moji dragi gledatelji. Kao i uvijek želim vam prenijeti moje znanje i iskustvo učenja o biljkama i prije svega primjeni u svakodnevnoj praksi. I ovo sve što vam govorim zadnjih, puno godina, to jednostavno sam naučio. Postoje mnoge studije koje pokazuju, kao što pišu u ovim mojim knjigama ovdje, koliko je bitno naučiti
utjecaju biljaka na naše zdravlje. Jer nam mogu istinu pomoći u najvećem broju slučaja bez jedne nuspojave, samo moramo ih naučiti kako se pravilno koriste, a za to trebamo imati znanje. Mislim da svi vi koji želite naučiti puno više o biljkama, kažem, imate u mojim knjigama, tu su moji videozapisi i kao i uvijek kako vi imate bilo kakvih informacija o lavandi, možda o nekim zdravstvenim blagodatima kojim ja uopće nisam rekao, molim vas dole ispod videozapisa pišite, komentirajte, možda imate vi neke informacije koje ja nisam rekao. Svima ostavljamo moji gledatelji, Bog vas blagoslovio, vidimo se drugi put. Lijepi pozdrav!